Luna Đogani i njen verenik Marko čekaju svoje prvo dete, a Luna je pokazala trudnički stomak koji se već nazire na početku trećeg mjeseca trudnoće. vas se fotografisala u liftu, a na sebi je imala jakni džemper koji je upasala u trenerku, pa su to i pozis po trenerke jasno nazirao trudnički stomak. Mnogi su primetili da je Đoganijeva u toploj garderobi, pa komentarišu da od kada je u drugom stanju brino svojoj bebi sebi, kako bi joj bilo toplo i udobno. Luna je raznežila svoje pratioce novom fotografijom, koju je objavila na Instagramu, na kojoj su svi odmah uočili njen trudnički stomak. Đoganijeva je ranije istakla da joj prija trudnoća, ali da je i prilično pospana a ispričala je i na koji način je saznala da će uskoro dobiti dete sa Markom. Osjećala sam da sam trudna, ali sam se plašila tog testa. Prošlo je tačno 11 dana od kad nisam dobila ciklus. Mama mi je rekla, kako bi volela da rodiš bebu. Mi smo pre toga resile sve, pričale smo, a ona je samo to promenila. Rekla je Luna, Rekla sam joj da mi kasni. Ona me je ubedila da uradim test. Ja sam uradila tad u restoranu sa majkom test i bio je pozitivan.